Pri kontroli teretnog vozila srbijanskih registracijskih oznaka na međunarodnom cestovnom graničnom prijelazu Tovarnik pri ulazu u Republiku Hrvatsku, policija je u kabini vozila pronašla skrivenih 27 kg opojne droge marihuane. Vozač, 33-godišnji srbijanski državljanin iz Lazarevca, predan je uz kaznenu prijavu za zlouporabu opojnih droga pritvorskom nadzorniku PU Vukovarsko-Srijemske. Na konferenciji za medije načelnik odjela krim policije u policijskoj upravi Vukovarsko-Srijemskoj Goran Lovrić istaknuo je kako su tijekom kontrole teretnog vozila policijski službenici za prekogranični kriminalitet i u suradnji s carinskim službenicima najprije u kabini vozila iza ležaja uočili vakumirani paketić biljne materije zeleno smeđe boje, a potom su iznad začevoga sjedala pronašli 94 paketa marihuane ukupne mase nešto više od 27 kg. Zapljenjena marihuana bila je namijenjena tržištu u Europskoj uniji. Pomoćnik pročelnika carinarnice u Vukovaru Goran Pejčinović podsjetio je kako je unazad nekoliko godina ovo druga velika zapljena marihuane na našem području, dok je Tomislav Ilić, načelnik odjela za granicu PU Vukovarsko-Srijemski, istaknuo kako su ove godine spriječili pokušaj krijumčarenja i 4 kg te 150 g marihuane, 542 grama kokaina, 1210 sjemenki indijske konoplje te 30272 tablete.